A u Prijedoru danas kolektivno krštenje, svetu tajnu krštenja, primilo je 10 učenika 9. razreda osnovne škole Desanka Maksimović. Dojučerašnji drugovi iz klupe, od danas su jedni drugima kršteni kumovi. Današnji događaj za 10 đaka škole Desanka Maksimović ostaće u sjećanju do kraja života. Završetak izučavanja pravoslavne vjeronauke kao predmeta obilježili su kolektivnim krštenjem. Ovo mi predstavlja jedan jako lijep događaj koji ćemo sigurno ostati u dugom sjećanju. Jedna kao jako lijepa uspomena iz osnovne škole. Ovo je jedan veliki dan za mene i mnogo mi znači, to je moj kum, imaću kumove i tako. A onima koji su danas kršteni, kumovali su drugari, koji su zajedno školske brige dijelili 9 proteklih godina. Jedni sa drugima sada su povezani na poseban način. Oni su dobrovoljno, znači na kraju školovanja, poslije proučavanja pravoslavne vjeronauke 8 godina, izrazili želju da budu kršteni. I jedno saborno krštenje, ovako lijepo u hramu, to je znači početak njihovog duhovnog života i nešto čega će se oni sjećati čitavog svog života. Kraj škole, ali ne i drugarstva. Ovi mladi ljudi primjer su da se iz dobrog prijateljstva uvijek rađa kumstvo.